Jedan od najstarijih i najpoznatijih zanata je i medičarstvo. Ako ne znate što je to, sigurna sam da znate što je to licitar, kao recimo ovaj koji ja držim u ruci, ako ga vidite. Evo ga. A upravo ćemo o medičarstvu razgovarati danas i to sa našom gošćom Ninom Jecić. Dobar dan. Dobar dan. Evo, vi ste voditeljica projekta Prstohvat Radosti i Vedrine, u sklopu kojeg vodite i brojne licitarske radionice. Da. Sve sam dobro rekla. Je. Evo, pa mnogi stari zanati danas su, možemo reći, pred nestajanjem. Je li to slučaj i sa medičarstvom? Nažalost, isto je takav slučaj i sa medičarstvom kao jednim starim obrtom koji na području Hrvatske ima već 400 godina staru tradiciju i koji se prenosi iz obitelji u obitelj jednim tim obiteljskim nasljeđem. Potičete li vi iz takve nekakve obitelji? Nažalost ne, moja se obitelj nije bavila medičarskim obrtom, ja sam se prije 5 godina počela time baviti iz početka, učeći od 2 medičarske obitelji. Kako to, otkud ta ljubav prema licitarima? Po struci sam diplomirani arheolog i uvijek sam gajila ljubav prema hrvatskoj tradiciji, hrvatskoj kulturnoj baštini, a svake smo godine u svom stanu kitili božićnu jelku sitnim i krupnim licitarima i to mi je ostao kao najljepši dan u godini u sjećanju, kao jedan događaj iz djetinjstva, taj obiteljski blagdan Božića, i tu sam se onda kroz sve to odlučila baviti tim obrtom. A postoji li osobitost svake obitelji u izradi licitara? Recimo u Bedeničkom kraju? Da. Svaka obitelj, mogli bi reći, poznaje se po svom vlastitom rukopisu. Kao što se ljudi međusobno razlikuju po rukopisu, vi možete prepoznati licitar iz koje on obitelji potječe. I kako se izrađuje, odnosno koliko traje izrada jednog licitara? Izrada jednog licitara, ako želite stvarno dobiti lijepi licitar, ne žuriti, da vam svaki korak uspije, traje do 10 dana, ako vam je ružno, vlažno vrijeme, kišovito, čak i do 2 tjedna treba za izraditi jedan licitar, jer nakon pečenja tijesta treba čekati da se tijesto dobro ohladi, osuši. Nakon želatiniranja treba čekati da ova crvena želatina prestane pikati, da bi tek onda išli u završno ukrašavanje, odnosno cifranje, a onda opet treba 2-3 dana pričekati da se taj ukras u potpunosti stvrdne i sasuši i onda takav licitar može trajati godinama. Jedan po jedan, gledajte koliko ih je ovdje. Sada ćemo vidjeti još neke tajne i zanimljivosti o medičarskom obrtu. Iz središnje Europe medičarski obrt u panonske krajeve Hrvatske dolazi već u srednjemu vijeku. Povijest medičarstva izravno je vezana uz upotrebu pčelinjih proizvoda. Med, sače i vosak osnovni su sastojci ovih obrta. Uz izradu svijeća, voštanih zavjetnih darova, pića poput medice ili gvirca, danas se još uvijek izrađuju žarko crveni i bogato ukrašeni licitari. Medičarstvo nije lak posao i zahtjeva znanje, spretnost i brzinu. Umijeće ovoga zanata prenosilo se u obitelji i većina današnjih medičara zavoljela ga je još u djetinjstvu. Evo, čuli smo u prilogu da medičarstvo dolazi iz središnje Europe, pa gdje se bio raširen ovaj obrt? Na području čitave panonske nizine ovaj se obrt širi kroz srednji vijek. U našim krajevima isto zastupljeniji na području panonske Hrvatske, pa gledajući prema zapadu na Sloveniju, Austriju, područje Bavarske, Njemačke, gdje danas možemo naći još obitelji koji se tim zanatom bave, a opet svako područje ima svoje osobitosti. A u Hrvatskoj ne bave se svi u Hrvatskoj, odnosno nije cijela Hrvatska uključena? Ne, više ovaj panonski dio gdje se danas još i nekako najveća gustoća tih obitelji, Zagrebačka županija, Hrvatsko Zagorje, mogli bismo reći tu je možda najjače zastupljen. A u kojim se prigodama daruje licitar? Licitari, recimo ovi mali, sitni licitari poput ptičice, gljivice, srčeka, čizmice, omiljen su ukras božićnih jelki. Pa je to predbožićno vrijeme i jedno vrijeme u kojem se oni više kupuju, daruju ili čovjek sam sebi kupi u svrhu kićenja svoga bora. A inače ovi veći licitari, kao što su bebe, konji, srca, daruju se u posebnim prigodama. Čuli smo, može i mladić djevojci na taj način izraziti ljubav? Jasno, jer licitarsko srce
nije samo znak zaljubljenosti, već i pažnje, poštovanja, no nekako kod nas je najuvriježenije da mladić djevojci daruje licitarsko srce. A posebna prigoda za to je svakako Valentinovo, kao blagdan svih zaljubljenih. Taj događaj ovjekovječen i u glasovitom baletu Krešimira Baranovića pod nazivom Licitarsko srce, koji se izvodi na pozornicama diljem svijeta. Evo, sve ste nam rekli, hvala vam. Za sve vas koji ste možda tijekom ovog našeg razgovora sami poželjeli izraditi licitar, vidjet ćete i web adresu, ili ste već vidjeli, evo web adresu, na kojoj možete pogledati sve što vas zanima.